On zna kako je kad se sve sruši u sekundi. Jednog jutra krajem rata na vrata obiteljskog stana u Splitu zakucali su policajci s optužbom da je kao Srbin zapovjedao stražom ratnog logora Manjača u BiH. Ne znate vi šta je to? To je teško. Udavi me. Mene udavi. A ne sud. Supruga mu je nakon sudskog procesa umrla. Djeca su pod pritiskom napustila Hrvatsku, a njemu je presuđeno 15 godina zatvora. Mi smo se iznenadili. Pravo iznenadili. Uništi su čovjeka što nastoje gotovo. Nepravedno. U njegovu nevinost bile su uvjerene domaće i strane organizacije za ljudska prava. Slično su Al Jazeeri posvjedočili i bivši logoraši Manjače. Ja Mirka gore nisam vidio, nisam čuo, nisam znao. Znači, ovo je izmišljena priča. Teret Mirka Graorca, Al Jazeera Kodeks, srijeda u 21 sat.